Znači minimum što možemo odvojiti vrijeme koje nam je darovano za najmanje. Zato što je život najvrijednija stvar koju smo mogli dobiti i bez toga nemamo ništa. I odvojiti malo vremena za one koji ne mogu dići svoj glas na nikakav način, se usprotiviti Podržavam Hod za život zato što ne želim živjeti u društvu gdje se mogu ubijati djeca u bilo kojoj fazi razvoja, bilo od začeća, bilo kasnije, bilo u djetinjstvu. I to mi je osobno ogavno i zato želim stati protiv. Evo ukratko, meni je moja najmilija od blaženog Alojzija Stepinca. Bolje 10 djece na jastuku nego jedno na duši. Znači, ja imam 8 djece i to je najveće bogatstvo. Hvala, Anđo. Veronika, hoćeš nam ti reći zašto si došla danas ovdje? Zato što podržavam Hod za život nerođenoj djeci. Hod za život podržavam jer smatram da je to jedna plemenita akcija, a poruka koju želim poslati je da je život neprikosnovena vrijednost za koju se isplati zalagati u svakom trenutku.